sad nam televizijske kamere i razne druge mogućnosti do kojih smo došli. Ima sam na ovom redu, knjiga da se vidi, a i razne druge mogućnosti do kojih smo došli dozvoljavaju da gledamo ljude i predjele do kojih fizički ne možemo da dođemo iz ovih ili onih razloga. Sad je na nama da biramo šta ćemo od te silne ponude da primimo, na šta da se naviknemo, a kroz naviku i počnemo da volimo. A slava Bogu i našoj svetoj crkvi ima mnogo zanimljivih sadržaja i video zapisa iz naših velikih svetinja. Nedavno smo gledali, i to je jedan veliki blagoslov za nas, atmosferu jedne kelije, jednog svetog monaha, koji pripada bratstvu čuvenog Valamskog manastira. Većina od vas je čula za tu svetinju ruskog naroda sa velikom i sveštenom tradicijom i po blagoslovu nadležnih arhijereja i igumana sveštene Valamske obitelji snimljen je jedan film, dokumentarni film koji nas, koliko je to moguće, i sa monaškom odmjerenošću uvodi u život te obitelji. I zaista smo blagodarni ocima koji su se potrudili da taj dokumentarac i dođe do nas, ali i zbog toga što su u jednom dijelu tog filma ušli i u keliju jednog pustinjaka koji živi u skitu Svetoga Jovana Preteča, taj arhipelag sa mnogim ostrovima na kojima se nalaze razne obitelji, a među njima skit Svetog Jovana Krstitelja ima posebnu čast i posebno mjesto jer se drži strog monaški ustav, strog da bi svo vrijeme i sve snage kojima bratija, to jest žitelji te obitelji, raspolažu, bile usmjerene, posvećene i prinesene Bogu. I onda smo kamerom ušli u keliju jednog starca. Brat je pokucao, a mi ispred naših televizijskih ekrana sačekali. Ponovo je pokucao, još malo čekanje i otvaraju se vrata. Pozadina je tamna, a pojavljuje se lice obasjano netvarnom svjetlošću. Svjetlošću koja je dolazila iznutra, iz njegovog bića, iz njegove duše, iz njegovog srca, a to je ona svjetlost na koju nas Gospod podsjeća kad kaže carstvo nebesko je unutra u vama. Time želeći da nas podstakne da ga tražimo. Ovaj monah je čuo te riječi i ozbiljno se potrudio da to carstvo pronađe. I ušli smo sa njim, ušla je kamera, ušli smo i mi. I na tom ozarenom licu zaista blistala je ta nevečernja, nezalazna, besmrtna svjetlost Božija, to jest carstva Božijeg, koja od ovaploćenja Logosa Božijeg, to jest Sina Božijeg, druge ipostasi Svete Trojice, može da blista i na licima ljudi. Do ovaploćenja ona nije mogla da blista na taj način. Bilo je projava i u Starom Zavjetu, konkretno možemo
se sjetiti onog Mojsijevog primjera kad ga je obasjala svjetlost, ali to nije ono što mi danas imamo u crkvi, mislimo na mogućnosti koje je i ovaj valamski starac ostvario i svojim životom potvrdio. Ta svjetlost dolazi iz bića Božijeg, a odražava se na licu čovječijem. Pored tog lica obasjanog tom nevečernjom besmrtnom svjetlošću, u keliji smo mogli da primijetimo i prisustvo nečega, a to nešto je tu kao sredstvo, ne kao cilj, ali moćno sredstvo, na koje smo mi zaboravili, pa su nam lica tamna, mračna, bolesna, tužna, očajna. A to je mrtvački sanduk, koji je bio tu pored njega, sigurno njegovim rukama napravljen od tog drveta koje se tu moglo naći, gruba obrada, nikakvi ornamenti, nikakva rezbarija, prosto mrtvački sanduk. I bio je otvoren. I nije bio u prodavnici pogrebne opreme. I nije bio sanduk koji nikad nećemo vidjeti, kao što mi danas živimo, a svoj sanduk nikad ne vidimo. Vidi ga bližnja, rodbina, prijatelji. Oni znaju koji je. Mi ga nikad nismo vidjeli. Ko ide da bira sanduk za sebe? Biramo košulje, garderobu, automobile, namještaje, stanove, aranžmane, ko zna šta sve ne, to biramo, to gledamo. Ali mrtvački sanduk niko ne gleda, niko ne bira. Ovaj starac na kome je blistala vječna svjetlost i koji je svjedočio vječni život, imao je mrtvački sanduk u svojoj keliji. Na mjestu gdje mi držimo krevet i na mjestu gdje mi držimo televizore. I nije bio zatvoren, nego otvoren. I vrlo brzo, to je već kamera zabilježila i na tom filmu je to prikazano, on je i ušao u njega, nije promašio, nije ga sanduk iznevjerio i smrt nije zakasnila. Zaista je umro, zaista je sahranjen u njemu. Pritom, on nije prvi koji se bavio tom djelatnošću duhovnom i nije jedini koji je koristio to moćno sredstvo za sticanje vječnoga života i čuvanje istog od lažnoga života. To je pravilo koje su naši sveti oci od prvih vjekova koristili. To je takozvano učenje ili metod sjećanja na smrt. Zanimljivo je da, pošto je izašao iz kelije, da provede malo bratiju, čisto da se vidi ta neka okolina, imao na sebi jaknu sa oznakom Nike. Na leđima jedan zanimljiv, crni, dobar, kvalitetan
proizvod te velike firme, znate, Schimonah nosi na sebi jaknu, nije to bez promisla Božijeg. Znate. Ljudi na tim nivoima uvezu jedan poseban tretman promišljanja Božijeg i nije bez razloga ta jakna bila na njemu. On sam sigurno i nije znao šta nosi. Čitava ta alarma ovoga svijeta sa tim velikim brendovima u njegovoj duši nije mogla da ima mjesto. Ta jakna je išla sa njim u mrtvački sanduk. On sa njom nije išao na piste. On sa njom nije koketirao. On je ulazio u mrtvački sanduk. Ali za nas koji ga gledamo u tom kontekstu, to može da bude ozbiljna pouka i lekcija. Nedavno smo imali veliki Božji blagoslov da upoznamo, ne prvi put da se sretnemo, jer sa njegovim riječima, knjigama sretali smo se i ranije, ali da ga vidimo i ovako uživo, što bi se reklo. Radi se o našem dragom i mnogo poštovanom baćuški Rafailu Karelinu, koji živi i umire u Gruziji, na kome smo ovih dana vidjeli isti taj odraz, istu tu svjetlost na licu. Starce od preko 80 godina, svjetlost koja nije od vremena, svijetli u vremenu, ali nije od vremena. I boraveći s njim u jednoj maloj, ali osveštanoj keliji svetog vladike Zinovija, njegovog duhovnog rukovoditelja u hramu svetog Aleksandra Nevskog u Tbilisiju, pored drugih postavili smo mu i ovo pitanje. Kako da u savremenim uslovima, živeći u gradovima, pa i mi, monasi, u ovakvim monaškim zajednicama koje su vrlo blizu gradova, kako da održimo neophodnu pažnju na ono glavno ili na onog glavnog, na Gospoda našeg Isusa Hrista, jedinog Spasitelja našeg. Kako da zadržimo pažnju pored tolikih izazova, tolikih priziva, mamljenja, raznih, sofisticiranih. A on, saslušavši naše duše, jer to je zaista potreba, i to samo pitanje koje ćemo dobiti neki tačan odgovor, nego pitanje kroz koje se projavljuje potreba. Kako? I vidimo da nije lako, da nije jednostavno. Treba nam pomoć, treba nam riječ opitnog, iskusnog. A on, saslušavši, blago ućutavši, reče: gledajte na svijet kao na groblje, a na ljude kao na mrtvace. Za tu priliku samo toliko. I dovoljno. Zašto? Zato što ljudi tog formata i duhovnog doživljaja i iskustva odgovaraju na pitanje. Ako si ga postavio, eto ti odgovor. Ako je to zaista tvoja potreba, eto ti odgovor. Ako prosto pitaš, a nemaš potrebu, niti duhovno interesovanje, onda nećeš razumjeti
o čemu se govori. Ali odgovor treba da bude istinit, a ne prilagođen našim prohtjevima i deformisanim potrebama. U knjizi koju evo ovdje imamo, a izdvojili smo je iz one malo veće knjige Umijeće umiranja ili umjetnost življenja, kako nosi naslov u punoj verziji, a sama je sastavljena od mnogih manjih dijela. Postoji i po našem mišljenju jedan biser, zaista biser, jedno moćno sredstvo ili ako hoćete oružje u borbi za život, ali istiniti i vječni život u borbi protiv poluživota i mnogih verzija životarenja i mrcvarenja i lažnih ponuda. A to je 25 poglavlja o sjećanju na smrt, drevna, provjerena i među svetim ocima i uopšte ozbiljnim hrišćanima, ljubljena metoda, mnogomoćna metoda i mnogo težak kalibar, od koga se protivničke sile mnogo plaše. Danas u vremenu kad smo zaboravili na vječni život, na carstvo nebesko, samim tim i na smrt, na čudesan način, ignorišući njenu neminovnost, ova knjiga i ove riječi, ova slova, njih 25, dolaze, braće i sestre, kao svjetlost carstva nebesko. Iz duše koja uopšte nije uplašena, koja se ne boji smrti, naprotiv, uzima smrt kao šal, uzima i služi se njome kao što koristimo otrov zmijski da bismo djelovali protiv smrti i protiv samog otrova, izvlačeći iz njega novu mogućnost koja kontrira otrovu. Tako i smrt u sebi nosi potencijalno, nosi mogućnost da je se oslobodimo i vječnog života udostojimo. Sve to na jeziku naših svetih otaca, asketa, naziva se sjećanjem na smrt. U ovoj knjizi mi smo ih izdvojili, znajući da ona neće biti lako čitana, i zaista se ne čita lako, pogotovo na ljude koji nisu ozbiljno zainteresovani za vječni život, koji su zavoljeli životarenje i mrcvarenje, ova knjiga je nepoželjna. Ovaj način razmišljanja ne podudara se sa njihovim životnim planovima, ambicijama, stremljenjima, možda i sa njihovim, nazovi, hrišćanskim pogledom na svijet. Međutim, ona se poklapa sa učenjem crkve i sa učenjem svetih otaca. Ovo je blagoslov naše majke crkve i onih koji su je mnogo bolje i razumjeli i voljeli od nas koji se još premišljamo da li da napravimo korak naprijed ili da zabijemo glavu u pijesak, čekajući da nas smrt dokrajči. A u tim riječima, neke od njih ćemo podijeliti sa vama, vidimo izvanrednu mogućnost, možemo reći i najbolju, da razumijemo našu svetu crkvu, a u njoj sveštenu liturgiju. Da bismo mogli
Ne kao što se vrlo često dešava da pjevamo liturgijske pjesme, pa i onu pobjedničku, zajedno sa besmrtnim i nebeskim silama, besmrtnim i svetim ocima i materama, a da ne znamo ni koga smo pobjedili, ni protiv čega smo imali da se borimo. Znate, to zvuči malo tužno i jadno. Pobjedničku pjesmu pojući, kličući, uzvikujući i govoreći. A na pitanje, je li, a koga smo mi to pobjedili, mi ne bismo znali da odgovorimo. Važno je da smo uhvatili intonaciju i da smo pogodili glas i naučili riječi na pamet. A koga smo pobjedili? Od koga smo bili ugroženi? Ko nam je tu pobjedu darovao, na koji način? Mi to, nažalost, vrlo često ne znamo. Ta pjesma, braće i sestre, jeste pobjednička. Ona pripada crkvi, ali ona ne pripada nama. Zašto? Zato što nismo svjesni problema koji imamo. Sjećanje na smrt jeste duhovna filosofija. To je ozbiljno djelo, ozbiljna nauka, ozbiljan metod. I da bi se čovjek uključio u tu oblast, potrebni su vodiči, potrebni su učitelji, potrebne su i lekcije. Gotovo da nema ni jednog od svetih otaca koji se ovom metodom nije koristio i ovom naukom bavio, nju detaljno izučavao. Jedan od najvećih među njima, sveti otac Jovan Lestičnik, u posebnom poglavlju o sjećanju na smrt, govori: kao što je hleb potreban tijelu, tako je i sjećanje na smrt potrebno duši i važnije od bilo kojeg drugog podviga. To su riječi velikoga Jovana Lestičnika. I ne samo njegove, nego i drugih, mnogih otaca. Ono na što nas otac naše crkve, Rafael Karelin, podsjeća, jeste ono što nam i sveti oci poručuju. Ako hoćemo Gospoda da doživimo kao Vaskrsitelja, ako u crkvi hoćemo da nađemo vječni život, mi se moramo suočiti sa smrću i sa još jednim fenomenom, sa vremenom. Vrijeme i smrt. Mnogi filozofi pokušavali su da odgonetnu šta je vrijeme. I upadali su u razne budalaštine i razvijali razne filosofske sisteme koji, u poređenju sa učenjem ili duhovnom filosofijom naše crkve, zvuče kao buncanje, kao lajanje. Zašto? Zato što vrijeme ne može niko da razumije ako nema poziciju vječnosti. A vječnost ne može niko da ima ako je ne dobije na dar. A da je dariva ne može niko do onaj koji je po prirodi vječan. A da je dariva čovjeku ne može ni jedan drugi bog do onaj koji je postao čovjek. I samo iz tog ugla, iz te perspektive, mi možemo ozbiljno da govorimo o vremenu, o vječnosti, jer kakva je priča o vremenu u okvirima vremena? Govorimo o vremenu, a zatvoreni smo u njemu. Na šta to liči? I gdje ćemo mi izaći iz tog kruga? Naravno, imamo razne ponude. Dalekoistočne verzije, budizam kaže umri, nestani,
i spali, nek te nema, jedino tako možeš da izađeš. To je strašan poziv, to je strašno ponižavanje. To je đavolja pjesma, nije pobjednička, nego pjesma poraženih. Umri, nek te nema, upadni u neki šaht nirvane, u nebiće. I to su čitavi sistemi, filosofije, koliko ljudi su uvatili u tu mrežu. Ili drugih jelinskih i ovih i onih filosofa i mučenici na kraju izlude i sebe i druge. Filosofirati o vremenu, ne okusivši vječnost kroz zajednicu sa vječnim vaskrslim Bogom, nemoguće. U jednom od slova posjećanju na smrt, arhimandrit Rafael, moćno se krećući kroz svu tu problematiku, ne po svom umu, nego krećući se živeći crkvom, primajući vječnost u crkvi, u svetim tajnama, u učenju, krećući se njome kao dijete po vrtu roditeljskom, govori o vremenu iz ugla mudraca i intelektualaca i koristi vrlo vješte, aktuelne i razumljive metode. U trećem slovu, od njih 25, a svako je veliko, ona nisu velika dužinom, ali dubinom i jasnošću misli, nalaze se na rangu velikih spisa naše crkve. I o takvim temama može da se govori kratko, ali da bude jasno, kako je naš Gospod govorio, kako su naši sveti oci govorili, kratko, ali dajte svjetlost. Daj ti istinu ako ti je do nje stalo. Ne mora to da se oteže kilometrima. Da na kraju ne znamo što kažu, jesmo li došli ili smo pošli. U trećem slovu stoji zapisana sljedeća priča, vrlo aktuelna. U stara vremena živio je jedan poznati mudrac, a i danas ih ima mnogo, koji je izučio sve nauke i činilo se da nema pitanja na koje ne bi mogao da da odgovor. Jednom prilikom k njemu zajedno sa svojim maloljetnim sinom dođe neki čovjek i reče: moje dijete mi je postavilo pitanje na koje nisam mogao da odgovorim. Uznemirio sam te, učitelju, kako bi mu objasnio ono što želi da zna. Dijete i potreba mlade djetinje duše. Mudrac se osmjehnuo i upitao: koje pitanje si, dijete, postavio ocu? On odgovori: pitao sam šta je vrijeme. Ovdje ćemo malo stati i napraviti jednu digresiju. Zapamtite. Vi znate da pitamo često djecu koliko godina imaš. Dok mu ne ugradimo u mozak pojam o vremenu, on nema pojma šta je godina. On kaže 3, 5, ali onako kako si mu ti rekao da savija prste i govori u tim kategorijama. Njemu je to nejasno. Šta je godina? Šta je vrijeme? On, zašto? Zato što je impuls, stvaralački impuls, od začeća pa do rođenja, impuls vječnosti. I ta silina vječnosti u njemu živi, nego je mi, mislimo na roditelje, ostarjele sviješću i grijesima, jer grijeh unosi staračku misao u čovjeka. Znate, ti starci, sveti,
Oni su mladi, oni su kod djece. Zašto? Jer nema grijeha, nema truleži u njima. A grijeh unosi truleži, starost. Oni su mladi, vedra duša, kao što su duše naših svetih otaca, pa i ovog balanskog starca. A inače našeg batjuške Rafaila, mladost, 82 godine, mlado lice. Pogled, vedar, glas, zvonak. A djeca ne znaju šta je vrijeme. I ovaj roditelj vjerovatno je maloga počeo da uvodi u tu priču i on je odreagovao, pitavši šta je vrijeme? Šta je godina? Ili je pitao možda šta je dan? Ili šta je to tri godine? On kaže, pa to je dio vremena. A on je pitao, a šta je vrijeme? A otac je stao. I otišao kod mudraca. Pazite kako se priča dalje razvija. Dakle, dečak pita. Pitao sam šta je vrijeme. To možemo i mi da pitamo, braći i sestri. Ne bi bilo zgore. Mada u današnjoj klimi koga ćemo da pitamo? Učiteljica iz tetovira. A kaže učitelj, nije valjda da tvoj otac to ne zna, začudio se mudrac. Slušaj me. Pazite sad kako gordost propada, kako mi živimo lako misleno, kako gordost zna čovjeka da obmane, a kako iskreno pitanje zna da detektuje laž i da ukaže na ograničenje. Nije valjda da tvoj otac to ne zna, začudi se mudrac. Slušaj. I odjednom se zamisli. Kao da mu nedostaju riječi. Kao što čovjeku ponekad nedostaje vazduh da bi udahnuo. Dugo mudrac razmišljaše i na kraju prozbori. Dođite sjutradan i reći ću vam šta je vrijeme. Oni dođoše sljedećeg dana, ali im mudrac ne izađe u susret, već prenese da dođu po odgovor za nedelju dana. Zatim zamoli da to odlože za mjesec dana. Kad su ponovo došli, reče im, pogledat ću knjige drevnih mudraca, možda ćemo tamo naći odgovor, dođite za godinu dana. Nakon godinu dana dočekao ih je s riječima, knjige mudraca o tome ništa ne govore, zar je moguće da je sva moja mudrost posramljena pitanjem djeteta. Dođite kod mene kroz 10 godina, ako budem mogao, odgovorit ću vam. Kad su otac i sin došli nakon 10 godina, mudraca više nije bilo među živima. Ali su im prenijeli da je pred smrt zapovjedio da dođu na njegov grob. Tamo su vidjeli riječi uklesane na nadgrobni kamen. Citat, tajna vremena je za čovjeka nedokučiva. I mi, braće i sestre, suočivši se sa problemom vremena, mada vidite, ovaj čovjek je bio mudrac, imao je izvjesnu, da kažemo, umnu odvažnost da se suoči sa problemom, jer taj problem, ta zagonetka, ona je nad svima nama, ali um kukavica duhovnih ne smije da se suoči sa tim problemom,
kao i sa problemom koji je direktno skopčan sa vremenom, a to je problem smrti. I savremeni čovjek, a savremeni čovjek je, da kažemo, čovjek sa najprićom sviješću, naravno sa brzim komunikacijama, to smo uspjeli, sa najbržim automobilima, i to smo uspjeli, avionima i mnogo čim drugim, čega ranije nije bilo, ali naša svijest, duhovna svijest je na najnižem nivou, svijest savremenog čovjeka. I da se suočimo sa smrću i sa ovakvim problemima, danas je potrebna hrabrost i odvažnost. A kako da se suočiš sa smrću, sa vremenom? Čovjek po prirodi osjeća silinu i vremena i smrti. A odvojivši se od crkve, kad govorimo o crkvi, da podvučemo još jednom, mislimo na pravoslavnu crkvu. Jer samo pravoslavna crkva ne daje odgovore šta je vrijeme, šta je prostor, nego rešava probleme dajući besmrtnost, samim tim i vječnost. Jer vrijeme dok god nije riješeno kao problem, imamo i smrt. A kad riješimo problem smrti, imamo besmrtnost. A besmrtnost je vječnost. Zato je sjećanje na smrt potraga za vječnim životom i stalno podsticanje svijesti da mislimo o vječnom. A na tom groblju ima samo jedan koji stoji, koji je samo na kratko legao, svega tri dana radi nas i ustao, kako mi u crkvi kažemo, vaskrsao iz mrtvih. I to je, braćo i sestre, vidite, jedini izlaz, to su jedina, kako je on za sebe rekao, vrata. Kakva vrata? Gdje ću ja sa tim vratima? Gdje ću izaći? Izaći ćeš iz vremena i ući ćeš u život. Iz smrti u život, iz vremena u vječnost. Ta vrata su on, ovaproćeni Bog, Gospod naš Isus Hristos. I ona su otvorena u našoj svetoj crkvi, u njenim svetim tajnama, na poseban način u svetoj i božanstvenoj liturgiji. Zato sjećanjem na smrt mi produbljujemo crkvenu svijest. Sjećanjem na smrt mi produbljujemo doživljaj vaskrsenja u sebi i naravno vjeru u vaskrsloga Hrista. Čovjek koji se ne sjeća smrti, kao posljedicu ima nevjeru. Kako možemo da vjerujemo u vaskrsloga Gospoda, a ne sjećamo se smrti? To je nemoguće. Nedavno smo razgovarali sa nekim naizgled pobožnim ljudima, hrišćanima, koji čak zauzimaju malo ozbiljnije samim tim, a u crkvi uvijek tako, i odgovornije pozicije, i priznali su nam da su počeli da sumnjaju u osnovne istine naše vjere. Pazite, počeli su da sumnjaju u Gospoda, a samim tim i u sve što je vezano za njega, u vaskrsenje, u to da je Bog, i u mnoge druge istine, to jest dogmate naše vjere. A zašto sumnjaju? Zato što su na površan način, racionalno, i samo tako pokušali da uđu u tajnu vremena, u tajnu vječnosti, probali su svojim mozgom da probiju smrt i sebe da izvuku život. Nemoguće. I kao posljedicu imamo sumnju. Ovo govorimo jer se radi o malo ozbiljnijem čovjeku. A šta tek da govorimo o narodu? Zašto takva patologija u našem narodu po pitanju naše pravoslavne vjere? I to malo, ovo sad što govorimo,
rekao nam jedan otac, oče, kaže, vi govorite kao da vičete na narod što vjeruje u Boga. Ne, braći i sestri, ako ima toga, onda vi nam oprosite, a jezik neka crvi pojedu. Nego govorimo o pobožnosti koja nije pobožnost, o vjeri koja je nevjera. Jer nije svaka pobožnost po Bogu i nije svaka projava vjere pravoslavna. Znate, pravoslavlje je malo skuplja varijanta, malo ozbiljnija, tajanstvenija. Nije to da se podijeli svako kako hoće, nije to tako. Ljudi pitaju, a što tamo nema pravoslavlje? A ne mogu da ga prime. Znate, pravoslavlje, to je visoko učenje. Čuli ste jutros na svetoj liturgiji, ako se još uvijek sjećate, šta nam je Gospod jutros otkrio i zapovijedio. Pazite kakva visina učenja. Da ljubimo neprijatelje svoje. Pazite kakav nivo. Pazite, s Gospodom nema polemike. Teško ono ko Gospodu kaže, a kako ja da ljubim neprijatelje svoga? Znate, to je bezumno. Gospod govori, ljubite neprijatelje svoje, a ti protivriječiš. Znate, to je opasno. To nemojmo da radimo, braći i sest. Gospod je zapovjedio, ti poslušaj, potrudi se pa ispuni, ili nemoj da slušaš, nemoj da ispuniš, ali nemoj da protivriječiš, nemoj da se raspravljaš sa Gospodom. Satana je samo malo skrenuo njegovim strahljivskim umom od blagoslova Božijeg i kao munje je pao. I čovjek, to apostol Pavle govori, nemoj da se zanosiš. Kad su angeli tako prošli, to apostol Pavle govori, kad su angeli tako prošli, kad je sa njima tako bilo, nemoj da se zanosiš. Nemoj da eksperimentišeš. Nemoj da se unosiš Bogu u lice. A mi vrlo često hoćemo. Gospod je jutros rekao i time podigao nivo pravoslavne pobožnosti na čudesne nivoe. Ljubav prema neprijateljima. Davati ko traži, a ne očekivati da se to vrati. Zvati na ručak, na trpezu, što mi vrlo rijetko činimo. One koji nas ne samo što neće zvati, nego nemaju našta ni da nas pozovu. Takav jedan širok, evanđelski, recimo slobodno, pravoslavni odnos. A gdje mi to danas vidimo, braći i sest? Kakva je naša zakržljava pravoslavnost? Ako se ona uopšte može nazvati takvom, i ako pravoslavnost uopšte može biti zakržljava, to znači zakržljavi Bog u nama, znate, nešto sasušeno, nešto polovno, nešto nedovršeno. Čuvajmo se toga. Oci govore da takve varijante neće proći ispit ni vremena, ni smrti. I zato, a zašto do toga dolazi? Zato što se ne sjećamo smrti. Ne bavimo se ovim temama. Mama, kaže jedan mladić, sličan ovom, samo što nije imao majku kao ovaj otac, koji je odvojio vrijeme i poveo kod mudraca. Ja ne znam, ali mudrac će da nam kaže, on valjda zna, jer on je mudrac. On kaže za njega da sve zna. Naravno, očigledno da ovo nije bio mudrac po Bogu, nego mudrac, kakvih danas i uvijek je bio izvan crkve, ima mnogo. Ali obaraju ih dječja pitanja. Jedan mali, možda neki 4 godine, recimo, ide, u stvari ne ide, nego leti jer ga majka vuče, nošena savremenim ritmom života. I pogledavši jednog kauđera, ljudi ovdje mnogi ne razlikuju, mada u suštini nema razlike, kauđer, pop, to je sve, to su sve popovi, pa kaže, mama, vidi. A ona, okrenuvši se, nemajući nikakvu potrebu da duže pogled zadržava na tom monaku, za nju to bio pop, kaže, pop! A mali kaže, zašto pop? Odgovor nije dobio ni od mudraca, niti od tog popa i kauđera. Ali pazite, da je stalo,
da je čula to pitanje. E, pazite, djeca pitaju, on je pitao tada, zašto pop? Da je pitala, došlo bi do odgovora, vrlo konkretnog, vrlo praktičnog, koji se direktno tiče i nje i njenog sina, a dolazi ne od mudraca ovoga svijeta, nego od Boga. Pop, i to zašto pop, dovelo bi ih do Boga, do dveri Carstva nebeskog i uvelo u samo Carstvo. Međutim, nemanje potrebe za tim, nesjećanje na smrt, nerešavanje ozbiljnih problema, pitanje je površna kozmetika, mali odleti u taj vihor, i ko zna, neće ga Gospod lako pustiti, ni njega, ni njegovu majku. Gospod hoće se svi ljudi spasu, ali ova prilika je opuštena. Koliko puta djeca pitaju, to znaju majke, nego nažalost brzo zapušimo usta, znate, i prevrtimo um djece, ne damo i da se bave takvim pitanjima. Nedavno smo tu na Podmajinskoj terasi slušali razgovor majke i djeteta. Znate šta je napravio sin? Nažalost, pod pritiskom ogljenosti nismo ustali da vidimo o kome se radi, ali smo uživali u tom razgovoru. Šta je on njoj radio, znate? Kakvu seriju pitanja? Ona se potpuno izgubila, a malo ga uvatilo neko nadahnuće, valjda zato što je u svetinji, pa ga blagodat onako naštelovala i baš onako napadački, ne jednim, nego desetinama pitanja, smrt, umiranje, a šta ću ja kad ti umreš, a kad tata umre, pa gdje ćemo da vas sahranimo, znate. Ona mučenica, znate, ko na iglama, znate, nema put, a on samo tuče ili tuče, nema šta da mu kaže, pokušava nekim eskivažama i ništa, mali se posle umorio, ipak je to dijete i otišli su dalje. To su izuzetne mogućnosti da se djeci daju kvalitetni, ne samo kvalitetni, nego i istiniti odgovor koji u sebi imaju silu i mladi um djeteta to prihvata. Zato je mnogo važno sjećati se smrti. Postoje tehnike. Nije to teško, braći i sestre, samo ako smo ozbiljno zainteresovani. To nije teško. Imamo bezbroj mogućnosti da je se sjećamo. A zašto? Zato što je ona jako blizu nas. Ona je vrlo blizu. Mnogo bliže nego što mislimo da jeste. Svakodnevno umiru ljudi. Svakome od nas neko je umro. Umiru danas, umiraće sutra. Znači, smrt je tu, oko nas. I ne samo smrt, nego i njeni vjesnici, razne bolesti i prijetnje. Znači, ona je tu i nije teško primijetiti je i nje se sjećati. Samo šta hvali? Hvali izlaz, hvali rešenje. A gdje ga imamo? Ili u kome ga imamo? U Hristu, braćo i sestre. U Vaskrsnom Gospodu. U crkvi našoj pravoslavnoj. Jer bez vaskrsenja strašno je sjećati se smrti. Arhimandrit Rafaju u ovim slovima koji su i psihološkog kvaliteta i sociološkog i kako god hoćete, analizira u prizmi ovog učenja osjećanja na smrt stanje savremenog čoveka. I on, gotovo zvuči nenormalno, jeste tako, uopšte ne usvaja to. Čak i na sahranama, to možemo i sami da potvrdimo, gledamo, umro je čovjek, prijatelj, kum, jutro smo zajedno doručkovali, sad je na stolu, sutra u grobu. Mi uopšte ne doživljavamo to kao nešto što se i nas tiče, nego, eto, on je umro, ali to se mene ne tiče. I to je ona glupava poza koju primjećujemo na grobljima. Znate kako ljudi izgledaju nekako, da kažemo, tupi. Bez razlike. Na groblju su tupi.
da li je on bogat, da li je on mlad, star, neka tupost, da kažemo, smrt ne dozvoljava da se bilo šta od tih naših životnih potencijala tamo projavi. Ko može samo? Na grobu. A mi i to ćemo da skratimo. Crkva. Ko pjeva na groblju, braći i sestri? Ako dovedemo sve što je. Ako ne sahranjujemo kao poraženi, ako ne sahranjujemo kao životinji, ako ne sahranjujemo kao oni koji ignorišu vaskrsenje Hristovo i život vječni koji nam je darovan, ko pjeva na groblju? Crkva pjeva. Kako? U sveštenika. Zašto? Jer je Bog ustao iz mrtvih. I na grobljima, kad vidimo crkvu, znate, to je pobjeda nad smrću. A groblja, braće i sestre, jesu gradovi u gradovima, kako kaže Batiška Rafael u ovim slovima. Svaki grad ima i svoj grad, groblje, istina. Ti gradovi su mnogo manji. Zašto? Zato što tamo nema potrebe da jedan živi u 100 kvadrata, nego u metar. Sve je stalo. Garaže, parkinzi, znate, ona širenja. Nema potrebe. Jedan sanduk, dosta ti je to. Ne trebaju dva sanduka. Jedan. I na malom prostoru imate, znate, čitave kvartove. Pogledajte recimo iz aviona, pa kad prilazimo većim gradovima, pa vidite groblje, vidiš tamo veliki grad, a groblje malo, znate. A tu je. I svjedoči da je smrt prisutna. Šetnje po grobljima, odlasci u bolnice, razgovori sa ljudima koji su na samrti, naravno, i mnoga druga sredstva, pomažu da se suočimo sa tom realnošću i da počnemo hrišćanski da se suočavamo sa smrću. I onda, to je već tajna, ovako kad govorimo, a nemamo uho da čujemo ili potrebu da znamo, ta priča zvuči teško. I po tome možemo da razlikujemo ozbiljnost jedne duše, nazovi hrišćanske. Ako ne odreaguje na ovu nauku, sjećanje na smrt dobro, znači da nije dobro. Nije dobro. Ljudi koji se boje sjećanja na smrt, oni ne vjeruju u Hrista. Tu nema vjere, braći i sestre. On sam kaže da je savremeni čovjek uspio, naravno uz pomoć nečistih i tamnih sila, da izoluje jedan, da kažemo, psihološki element. Kad čuje nešto vezano za smrt, kad ta misao počne da mu se približava, da je napadne i da je otjera, da je uopšte nema u prostoru svijesti, da će umrijeti. Pogledajte samo kako se savremeni čovjek ponaša. Pogledajte, nema tu sjećanja na smrt. Posebno ako uzmemo u obzir zabave. Zabava i sjećanje na smrt. To je, braći i sestre, kao angel i demon. Kao svjetlost i tama, istina i laž. Kako može onaj koji se suočio sa smrću da se zabavlja na takav način? Je nemoguće. A ako se sjeća smrti, i ako je sve već sahranio, jer vidite, mi koji smo ovdje sabrani, od nas, recimo, za 100 godina nikoga neće biti. Ajde, dali smo 100 godina, što kažu one bake, možda se neko krijepi zdravom hranom, pa će 100 godina će izgurati malo aerobiki i tako banje i ovo, 100 godina nek izgura, ali ni njega više neće biti. Za 100 godina nema nikoga. Sve je se hranjeno. Sve je pod grobom. Znate li koliko je ljudi živjelo na ovim prostorima? Mnogo. Koliko je tu bilo mladih, koliko je tu ljudi gledalo u nebo, koliko je tu ljudi planiralo kako će, šta će, kuda će, šta sa životom. Borilo se sa vremenom, na ovaj ili onaj način. Naravno, kogod se bori izvan crkve, nije ga pobjedio. Ni vrijeme, ni smrt. I umro je.
Eto, tu su negdje. Ili su im kosti pomiješane sa zemljom ili izbačene negdje, premještene. Evo da potkrijepim ovo jednim lijepim primjerom iz prvog svog osjećanja na smrt. Kaže, na kapi jednog od srednjovjekovnih gradova na bakarnoj ploči je bio ugraviran natpis: Putniče, možeš da saznaš imena svih onih koji žive u gradu, a imena umrlih zna samo Bog. Recitat. I sad nastavlja. Pogledajte kako je to aktualno. Kaže, šta znamo o svojim precima? Evo, pogledajte sami. Moguće je da znamo samo nekoliko imena unazad, do prađeda ili čukunđeda. Mada čukunđeda znaju oni malo ozbiljniji tradiciji, onako privrženiji, pa da zna da se popne na ono stablo porodično do čukunđeda. I tu se drvo prekida. Vrijeme ga je posjeklo. Do čukunđeda rijetko ko da dopre. Pazite, do čukunđeda, to je bilo juče, to je djedov otac. Očev, djed, pazite, tako će biti i sa nama, znate. Mi, znate, ovo je, pazite, onako malo grublja priča, potpuno više na neke scholastike, nečega na što smo mi navikli da je duhovno. Ovo je, braće i sestre, koliko god to zvučalo teško, zdrava duhovnost, čista duhovnost, bez primjesa duševnog, emotivnog, zdravo i nudi čisto. Istina, nismo navikli, ali dok ima vremena, valjalo bi. Jer se sve nas tiče, bez izuzetka. Moguće je, dakle, da znamo samo nekoliko imena unazad do prađeda ili čukunđeda, a dalje se sve gubi u nekoj neprobojnoj tami. Dalje ne idemo. Ne može. Tama. Vrijeme koje je prošlo i smrt koja je dejstvovala. Strašni neprijatelji rodeljsko vrijeme i smrt. Strašni neprijatelji. Nema nikoga ko može da im se suprotstavi do Gospoda Isusa Hrista. A ne, Gospod se nije suprotstavio vremena i smrti. On je iznad vremena. On je iznad smrti. On je samo nama obezbijedio da mi možemo da ih prevazilazimo. I samo On, to dobro da zapamtimo, ni otac, ni majka, ni džed, ni čukunđed, a dalje da ne govorimo, jer mi ne znamo ko su te ljudi ni kako su se zvali. Niko od živih. To niko ne može da nam obezbijedi. To dobro zapamtite. A da smo napadnuti, ugroženi, jesmo svi. Vrijeme. Znate, evo vidite, sjede i idu. Šta kaže? Vrijeme, prošlo. Mijenjamo se, znate. Ulazimo u godine. Smrt je tu, vrlo brzo. Ona ide ka nama. Vrijeme i smrt. Ne možeš niđe da se sakriješ. Znate, niđe da se sakriješ. A zašto bi se krili? Mi imamo pomoćnike, mi imamo spasitelja, vaskrsitelja, Gospoda Isusa Hrista. Ali nećemo ga se sjetiti, nećemo mu pripasti, nećemo se s njim sjediniti ako se ne budemo smrću služili. Tim savršenim podsjetnikom na njega vječno živog, vaskrskog i besmrtnog. Tako će se i naša imena, obratite pažnju, mi koji nosimo velika imena, važna. Tako će se i naša imena pamtiti samo nekoliko generacija. A zatim će se ona izbrisati iz sjećanja ljudi kao što dijete briše stable slova napisana kredom. Pazite kako se sve završava.
mala digresija, čija se imena ne brišu? Čukunđa da ne znam, da ne idemo dalje, ne znam kako se zvao, ali Nikolu znam, Nikolda, Nikolu znam, znam ga i ja, zna ga i moj otac, zna ga i moj džed, prađe, čukunđe, svi, Nikolu svi znaju. Nikola ide, a ova imena se ovako brišu. Pritom ne znači da su nestala. To su ljudi koji su možda i spaseni, ali pazite ime Nikolino, ime Jovanovo, ime Georgijevo, Đorđevo, ime Svetoga Dimitrije, ime Savino. Bratite pažnju, nemojte površno da pristupate tim čudnim imenima. Zašto? Zato što su došli do nas probijajući se kroz vrijeme. Ne ovako, nema potrebe. Ovako, braći i sestre. Moćna imena. Vidite kako recimo u Srbiji, u Crnoj Gori, kaže Nikoljdan. Da? Pa se ljulja se vrijeme. To nije petak, to nije srijeda, to nije ponedeljak. To je Nikoljdan. Vječnost koju nosi čovjek. To je mnogo važno da primijetimo. A otkud njemu to? Ko je njemu to dao? Pa ko je mogao da mu da? Gospod Isus Hristos. A zašto mu je dao? Zato što je Nikola poštovao Isusa Hrista kao savršenog Boga i savršenog čovjeka. I kad je jeretikari govorio da je on, da nije kao otac, da je niži od oca, ovaj se naljutio, znate, i udario ga. Zašto? Zato što je ponizio Boga i ponizio je ljudsku prirodu koju je Gospod podigao. Kao da je priznao poraz i pred vremenom i pred smrću. To nikome nije mogao da dozvoli, kao ni ostali sveti oci. I zato ga je Gospod blagoslovio vječno blistajućom svjetlošću i imenom sjajnim. Pazite, može svijet, braće i sestre, da traje još 5 milijardi godina ili ne znam koliko. Ime svetoga Nikole ne može da se izbriša. Zamislite to. Pa evo mi, naše generacije 21. vijeka, to možemo da potvrdimo. Kad je Nikola živio? Ili ako hoćete, apostoli. Kad su apostoli živjeli, braće i sestre? Znate, kad je Petar živio? Pavle, Jovan. Davno je to, više od 2000 godina, Petrov dan, apostol Petar, kaže, čitanje iz svetoga evanđelja po Mateji, znate, šta je sve pisano, kakve knjige, kakve knjižurine, kakve mudrosti, kakva znanja, to je vrijeme sve rasturilo. Nama danas govore, imaju neki drevni spisi, znate, neka mudrost koja je veća od crkvene, pa smo evo sad našli. U 21. vijeku, znate, gdje se đavo igra sa ljudima. I sad hoćeš to da mi daš da popijem, a sveto evanđelje, to je prevaziđeno. 2000 godina je stajalo, zlatom i dragim kamenjem bilo okivano, mošti od kostiju pravilo, punilo svete kivote i ti si sad došao da mi uvaljuješ mudrost koju smo sad otkrili, koja je iznad crkve. Znate, u 21. vijeku mi otkrivamo ono što drugi nisu znali. Znate, nemojte to, braći i sestre, čuvajte se toga. Čitanje iz svetog evanđelja po Mateju, po Marku, po Jovanu, po Luki, znate, moćno zvuči, to je riječ Božja, tu vrijeme čuti. Zašto? Jer se čuje glas iz vječnosti, vrijeme staje. Gospod vlada nad vremenom, a nad smrću to je potvrdio. Ustavši iz mrtvih, ne samo ustavši, nego i vaznijevši se na nebese. Tamo gdje nema prostora, nema vremena, znate, u ovim kategorijama. A sve to mi imamo u crkvi, ponuđeno nam, znate. A do ovih istina dolazimo pritiskajući svijest smrću. Zašto?
da ne dozvolimo da ispadne, znate, iz tog blagoslovenog okvira, da se ne zanesemo, da nas demonska fruga ne očara, vezujući nas za zemlju, za prostor, za vrijeme, da se tu realizujemo. To je prelest, to je opasno. Zato osjećanje na smrt napada te kancerogene misli. To je jedno moćno zračenje. Smrt u službi životu. Pa kaže, možda će još neko vrijeme na nas podsjećati grob obilježen kamenom na kojem stoji natpis. Ali će zatim i on biti predat zaboravu, sravnjen sa zemljom. Pođite malo po grobljima, prošetajte. Vidjet ćete mnoga groblja po kojima više niko ne brine. Zašto? Sin je sahranio oca i majku. Pa je posle 20 godina i on ušao unutra. Ostavio jedno, dvoje ili ni jedno. I šta se desilo? Pa niko ne brine o tom groblju. Stavljeno je, ruši se, a te groblja je odavno više nema nikog, ne? Zavaljena, povaljena, znate, potpuno zapuštena. Nema nikoga odavno, vrijeme se naslonilo na ploče, kamen, znate, puca, zemlja, napada. Na mjestu gdje se nalazio grob, bit će, pazite sad ovo, ovo su moćni zahvati, arhimandrita Rafael voli da ih koristi, da bi rasturao, da bi kidao te mreže, prelesne mreže ovoga svijeta. Kaže, na mjestu gdje se nalazio bit će sagrađene nove zgrade ili prokrčeni putevi, a ostaci neistroljeli kostiju, pomiješani sa zemljom, bit će izbačeni zajedno sa građevinskim šutom. Kako, kakav je pritisak, kako to na kraju biva. Mi, ne znajući to, bivamo prevareni, braći i sestri. Koliko se mi trudimo da naše živote osmislimo. Pa na koji način? Ignorišući vrijeme i ignorišući smrt. A jedno i drugo nas se direktno tiče. Evo, pogledajte mlade ljude danas. Pogledajte kako ih obmanjuju. Znate, te ovo, te ono, te radi, te ne radi. Tu nema osnovnih lekcija. Nema istine. Nije pošteno, nije fair. Govoriš mu ovome, onome, nauči ovo, nauči ono. Ovladaj ovim znanjem, ovladaj onim znanjem, a to da ćeš umreti, to ti niko ne govori. A samim tim, ne može ti reći ni o Hristu, ti ćeš neđe i čuti da tamo neko govori o Gospodu, kao što mnozina danas čini. Priča se o Gospodu, o crkvi, ali šta će tebi to? A? Ti ne znaš da ćeš da umreš. Ti se ne sjećaš smrti, ti taj problem nemaš. Tebe to ne interesuje. Važno je da ti imaš dobar sat, to je mnogo važno, i da ti daje tačno vrijeme. I da znaš kakva će prognoza, kako će vrijeme biti za sutra, preksutra, to je važno da znaš. A to da ćeš umrijeti možda večeras, to ne znaš. I da vrijeme prolazi i da će put ili neki tržni centar da nikne tamo na mjestu gdje budeš sahranjen, to te ne interesuje. A ne želiš da obratiš pažnju na one koje je to odavno dotaklo i srušilo. I samim tim, a ovo sve govorimo da dovedemo nauku osjećanja na smrt, u direktnu vezu sa vaskrsenjem, samim tim tebi Hristos ništa ne treba. Zar ne, braći i sest? Ajmo ovako pošteno. Ako se ne bavim osjećanjem na smrt, ako nemam taj problem, samim tim vrijeme, da ubijem vrijeme, kako mi kažemo, kako mi koristimo vrijeme, to najbolje govori o našem odnosu prema vremenu. Čovjek gleda televiziju 2-3 sata, ništa tu nema, opasno. Ili kako provodimo vrijeme, to je strašno.
Šta će tebi Gospod tu? Šta on može da ti da? Ništa. Ti možeš onako savjest mogu da prevariš, da odeš mogu do crkve, ne? Da ispoštuješ, što bi se rekao, jednom godišnju. A to nije vjera. To nije vjera u vaskrsenje Gospoda našeg Isusa Hrista. A bez vjere u vaskrsenje nema vjere. To što mi nazivamo, to nije vjera. To je fantazija, to je maštanje i to poprilično plitko maštanje. Da ne bi išli dalje, a to ćemo vam preporučiti, a i večeras, tako na blagoslov dati po jedan primjerak, preporučujući da ga ne samo pročitate, nego i izučavate. To su svoje vrsne dveri u pravoslavnu duhovnost i zaštita od lažnih oblika pravoslavne duhovnosti, jer vi danas toga moramo svi biti svjesni i toga se čuvati. Imate različite trendove, znate. Tamo gdje se ne govori o smrti, znate, gdje vam govore previše o životu, o vaskrsenju, a ne podsjećaju vas na smrt, na umiranje, ta lekcija neće biti prihvaćena, površna je. To je zidanje na pijesku. Pri naivasku malo ozbiljnije strasnog iskušenja odveći ćete. Nećete izdržati. Smrt i vrijeme koje nas gone. Hvatamo i obuzdavamo liturgijskim uzdama. I onda od tog jakog konja ili od ta dva konja pravimo kolesnice. Jašemo na vremenu, jašemo na smrti, upregnemo ih, pojašemo i šta radimo, braći i sestre? Služimo svetu liturgiju i pjevamo pobjedničku pjesmu. I večeras, da zaključimo, podsjetit ćemo vas na liturgijske molitve iz svetog uznošenja, iz kanona Evharistije. Dakle, ovo što smo pričali, to nije sve i mi ovim ne završavamo. Mi ovim samo krčimo put do pobjedničke pjesme. Zašto? Da bi ta pjesma bila ne samo pjesma crkve, koja se mene ne tiče, ili mi samo kroz uši prolazi za vrijeme dok sam u okviru hrama, nego da to bude pjesma moja, pjesma tvoja, pjesma naša, pjesma angela i ljudi. Da i srca dolazi. I srca koje se oslobodilo smrti i prevazišlo vrijeme, primivši vječnost na dar. Evo kako ta molitva koju na liturgijama sveštenici čitaju. Naravno, i narod sa njima. To je molitva svetog uznošenja, kaže se ovako. To je ono kad kaže svešnik, gore imajmo srca. Pazite, gore imajmo srca. Smrt smo riješili, vrijeme smo pojahali, gore imajmo srca. Jašemo vrijeme, a okrenuti licem ka vječnom Bogu. Pa kaže, gore imajmo srca, a narod kaže, imamo i ka Gospodu. Zablagodarimo Gospodu. Pazite, na čemu zablagodarimo? Na čemu, ako ne na ovom? Pobjeda nad smrću i darivanje vječnosti. Ako mi na tome ne blagodarimo, nema tu nikakvog blagodarenja, braći i sestre, nema liturgijskog učešća. Zablagodarimo Gospodu, a narod pjeva i kaže, dostojno je i pravedno klanjati se Otcu i Sinu i Svetome Duhu, Trojici jednosušno i nerazdjeljivo.
To se neko fino ispjeva, znate li kako to ima. I onda sveštenik izgovara molitvu počinjući svetu uznošenje. To je, kako bi rekli, na aerodromu kad avion kreće da se odvaja od zemlje. Pa kaže ovako. Obraća se lično Bogu. Sveštenik, a narod sa njim, lično Bogu se obraća. Nema nikakvog prepričavanja, nema posredovanja. Tu smo, pred prestolom, i direktno Bogu govorimo. U kojoj formi? U blagodarstvenoj. Evo kako glasi ta molitva. Dostojno je i pravedno tebe pjevati, tebe blagosiljati, tebe hvaliti, tebi blagodariti, tebi se klanjati na svakom mjestu vladavine tvoje, jer si ti Bog neiskazan, nepojmljiv, nevidljiv, nepostižan, koji uvijek jesi, na isti način jesi, ti i jedinorodni tvoj sin i duh tvoj sveti. Ti si nas iz nebića priveo u biće, a kada smo otpali, podigao si nas opet i nisi odustao da sve činiš dok nas nisi uzveo na nebo i darovao nam carstvo tvoje buduće. Za sve to mi blagodarimo tebi i jedinorodnome sinu tvom i duhu tvome svetome za sva znana i neznana, vidljiva i nevidljiva dobročinstva koja su nam učinjena. Blagodarimo ti i za ovu službu koju si izvolio da primiš iz naših ruku, iako pred tobom stoje hiljade arhanđela i bezbroj anđela, herubimi i serafimi, šestokrili, mnogooki, krilati koji lebde. I onda vozglašava sveštenik pobjedničku pjesmu, pojući, kličući, uzvikujući i govoreći. I narod preuzima i uključuje se zajedno sa serafimima pojući svijat, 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 Gospod, Savaot, iz polu nebo i zemlja, slavi tvoje ime. Pazite koji je nivo crkve, koji je nivo liturgije, gdje smo mi sa crkvom, braći i sestre, otišli. Riješili smo problem smrti, jer uključivanje u liturgijski život, naravno, to je danas izostalo, nažalost, to je posebna tema i izvor mnogih problema. Narod nije uključen u liturgiju, jer vidite, neprirodno je, nenormalno da čovjek učestvuje u liturgiji, a da nema u temelju svoje vjere riješen problem smrti i problem vremena. Znate, liturgija je onda nejasna. Zašto? Ona je sva u simbolima, u liturgijskim šiframa. Ako ti ne znaš šifru, znači, ti gledaš kao tele. Ništa ti nije nejasno. Pazite, ova molitva, mi možemo da je odštampamo. Ako mi nismo ušli dublje, onda će nam, ovaj jezik će nam biti nejasan. A onaj koji zna, pa kroz liturgiju, znate, pjeva tu pjesmu zajedno sa angelima, to je radost njegovog života. To je istinska radost. I što je vrlo važno i svakom čovjeku neophodno, da je to radost neoduzimljiva. To je radost koju smrt ne može da prekrati. To je radost koju vrijeme ne može da zaustavi. Ona je vaskrsna radost. Ona je radost carstva Božijeg koje nam se kroz crkvu
i liturgiju otkriva i daje. Zato i mi, sjećajući se smrti i vremena koje sve razara, sjetimo se i onoga koji je iz vječnosti ušao u vrijeme, a da ga vrijeme nije zaustavilo, da ga smrt nije zaustavila, nego da je vaskrsavši i vazneši se na nebesa, ostavio za sobom vrata otvorena, pozvavši sve nas da priđemo, uzmemo i jedemo tijelo njegovo i pijemo krv njegovu, na taj način primajući vječni život i nasljeđujući carstvo nebesko, carstvo njegovo,